Evo, stigla je jutro svijest Slovenije priznala suverenitet Palestine. A kako gledate na takav potez naših susjeda i gdje je Hrvatska, što se događa po tom pitanju u Republici Hrvatskoj? Dakle, što se tiče Slovenije, morate pitati njihove dužnosnike koji su bili njihovi motivi za takvu odluku, a što se tiče Hrvatske, to, koliko znam, nije opcija. Za više detalja obratite se u Ministarstvo vanjskih poslova.